dragi naši jutešovci i svi oni koji nas lajkate. Evo nas, budi smo u cik zore i krećemo prema Zagrebu gdje se održava WorldSkills natjecanje. A mi idemo kao podrška! Tako je. Idemo kao podrška našim kolegama koji se sad užurbano uvježbavaju za natjecanje. Sljedećeg javljanja, lijep pozdrav! I ove godine će se oko 400 najboljih učenika strukovnih škola uz pratnju i podršku njihovih nastavnika natjecati u 46 strukovnih disciplina, od onih tradicionalnih struka kao što su frizerstvo, zidarstvo, pekarstvo i cvjećarstvo, pa do suvremenih disciplina poput administracije IT sustava, CNC, CAD i CAM tehnologije ili interdisciplinarne discipline poput robotike. Ove godine na natjecanju će sudjelovati i natjecatelji iz dvije nove discipline, Nutrivita i turistička destinacija. Praćeni kišom i vjetrom, sretno stigli u Zagreb, idemo u obilazak. Nakon duge i ugodne vožnje stigli smo u metropolu, točnije na Velesajam gdje se održava WorldSkills Croatia 2023. godine. Obići ćemo sajam, vidjeti sav šušur i uživati svim osjetilima. Idemo? Idemo! S nama je ovdje danas profesor koji je ujedno i mentor našoj učenici Lauri, profesor Ivan Kelova. Što nam možete reći o ovom natjecanju? Pa evo, ovo natjecanje je iznimno teško bilo za organizirati. Kad budete prošli malo okolo, kad vidite ovih 46 disciplina, 405 učenika koji se natječu i sve u isto vrijeme, znači sve pohvale Agenciji za strukovni odgoj i obrazovanje. Natjecanje je osmišljeno, znači ovo za kuhare kroz 5 modula, hladno predjelo juha, toplo predjelo, glavno jelo i desert. Provodi se kroz 3 dana i evo u ta 3 dana će učenici različitih škola, najbolji u svojim regijama, pokazati što znaju. Jeste već bili na natjecanjima? Na WorldSkills u Hrvatskoj nisam bio, ali evo bili smo prošle godine u Lucernu u Švicarskoj sa također našim učenikom. Koncept natjecanja je bio nešto malo drugačiji, ali isto nešto što je bilo jako zahtjevno i stvarno onako jedno iskustvo koje manje više svi učenici trebaju proći. Puno hvala, želim vam svu sreću. Imali smo priliku vidjeti kako članovi povjerenstva objašnjavaju i daju prijedloge vezane uz prezentaciju posluženog jela. Vjerujemo da je naše Lauri bilo sjajno te da je uživala tijekom cijelog natjecanja. S nama se na ovom natjecanju nalazi naš profesor posluživanja, gospodin Robertino Marinjak, pa koja je vaša uloga u ovom natjecanju? Moja uloga je da sam član prosudbenog povjerenstva, tako da imamo 12 natjecatelja, 2 su iz stranih država, 10 iz Republike Hrvatske, 10 najboljih. Je li vaša uloga teška? Smatrate da je teško? Smatram da je teško jer smo od uvjetra do navečer. Broj 1, broj 2 zaista su svi dobri i jako teško ocijeniti. Hvala. No nije samo našoj Lauri povjerenstvo bilo pri ruci. Filip se odlično snalazi u kuhinji, ali savjeta i uputa nikada dosta. S nama je ovdje i naš učenik Filip Vidić koji se priprema za europsko natjecanje, pa Filipe, kako se osjećaš? Jako sam uzbuđen i poprilično nervozan. Misliš li da je konkurencija dobra? Ove godine je sasvim najbolja konkurencija, riječima mojeg mentora. Do sad nisu bili takvi, ali ove godine su baš jako. I što nam trenutno spremaš? Jetvičku paštetu od bileta. Hvala Filipe! Dobar dan, poštovanje. S nama je na ovom natjecanju i naš gospodin ravnatelj Andrej Kristek, pa što vam možete reći o ovom natjecanju? Pa evo jedno onako vrlo zanimljivo natjecanje, naši učenici, naši mentori, naši ocjenjivači, tako da
vrlo bitna stavka u našoj školi, našoj centru kompetentnosti, jer evo ovo je nekako kruna rada naših učenika gdje oni pokazuju sva znanja i vještine kompetencije koje su stekli tijekom svog trogodišnjeg i četverogodišnjeg obrazovanja. Tako da imamo predstavnike ovdje i u bubnjarskom, i u kuharskom, i u recepcijskom i agencijskom poslovanju, tako da evo, jedan veliki uspjeh naše škole. Koja je vaša uloga na ovom natjecanju? Pa ovoga je predsjednik profesor povjerenstva u disciplini kuharstvo, to je već nekoliko godina onako čime se bavim i evo stvarno mogu reći da kroz ovih nekoliko godina vidimo da natjecanje World Skills raste, da postaje sve atraktivnije i zanimljivije i da je sve veća posvećenost na ovim disciplinama. Hvala vam i sretno! Hvala. Svim natjecateljima, sadašnjim i budućim, želimo puno uspjeha, bez obzira kakve nagrade osvajali. Oni su ponos svakog učenika i nastavnika naše škole.